Predsjednik Kirgistana Kurmabek Bakijev inauguriran je za svoj drugi mandat nakon što je pobjedio na izborima za koje oporba tvrdi da su namješteni. Razdoblje prije inauguracije obilježeno je sporadičnim oporbenim prosvjedima zbog objavljenih rezultata izbora. Bakijev je u inauguracijskom govoru rekao da je uspio osigurati mir i stabilnost u Kirgistanu tijekom svog prvog predsjedničkog mandata.